utjelovljenjem po Duhu Svetom Isus Hristi ušao u povijest čovječanstva, rađajući se u krilu Djevice Marije, time je obilježio i osmislio hod čovjeka prema vječnosti. Papa Franjo rado upotrebljava riječ Isus je s nama u hodu. Dok živimo, mi se stvarujemo kao putujuća crkva usmjerena prema vječnosti. A sveti Luka evanđelista, nadahnut Duhom Božim, ostavi nam pisano svjedočanstvo o hodu dvojice učenika u Emaus. I tu čitamo da su učenici nastojali pobjeći od krute stvarnosti koju su doživjeli kad je Isus razapet i umro. Istodobno zbunjivalo ih je i govorkanje u gradu da je uskrsnuo, da ga više nema u grobu. I upravo u tim tegobnim mislima hodili i razgovarali, a nisu prepoznali Isusa koji im se približio. I mi u ovom životnom hodu prebiremo stvarnost koju smo proživjeli i preživjeli. Zavladalo je jedno beznađe i kuhanje kako nema nama ovdje života. Zato sam i naslovio moju uskrsnu poslanicu, uskrsli Krist je naša nada. Zar ne primjećujemo da nam se s različitih strana govori kako nama tu nema života. Mnogi i povjeruju. Slavićevo je uskrs, valja nam opet prepoznati Isusa na našem putu. Valja nam izgrađivati povjerenja u njega. Ne dati se zavesti i zavarati pričama onih kojima su samo ovozemaljske lagodnosti jedini životni cilj. Uskrsni nam obasjava ovaj zemaljski hod nadom u vječni život. Osmišljava naš križ, našu patnju, nadom Božje ljubavi koja se očituje u tom njegovom hodu s nama. Zato želim u prvom redu vama, dragi svećenici, kojima su povjerene ove duše, da vam gori srce od njegove blizine, te tim žarom ne bježite od krute stvarnosti, nego se radosno vratite svome stadu i donesete onu poruku da ste vidjeli gospodina i prepoznali ga u lomljenju kruha i da ste ga vidjeli u očima vjere. Zato nadu navještajte i svjedočite. Vama, dragi redovnici i redovnice, želim da vaše opredjeljenje slijediti Isusa izbliza bude divno svjedočanstvo i jamstvo da je on s nama u našem životnom hodu. Neka vjernici u vašem opredjeljenju prepoznaju Isusovu prisutnost, njegovo tumačenje i dožive radost božanskom ljubavlju potaknutog plamtećeg srca. Vama, dragi vjernici, koji sve više olako povjerujete lažnim prorocima, želim da vam uskrs otvori oči i prepoznate Isusa na vašem životnom hodu. Želim da provjerujete Isusu čija je riječ, život, vatra ljubavi, svjetlo i radost. Iste Isusove prisutnosti, neka se vaš hod okrijepi, te se oduševljenjem s nadom suočavate sa svim životnim križevima. Neka nas tako krijepi njegova prisutnost, da nas ne preplaše nikakve ovozemaljske stvarnosti. Ovim svijetom ne upravlja ni Evropska unija, niti Amerika, ni Rusija, niti koja ovozemaljska sila. Bog je onaj koji upravlja ovim svijetom i našim životom. Prvi dar uskrslog gospodina preplašenim učenicima bio je uokviren riječima mir vama. Taj mir uskrslog Krista želim vašim dušama, vašim obiteljima. Taj mir želim našem narodu u ovoj napaćenoj zemlji koju razapinju nepravda i sebični interesi. Da u njoj živimo u jednakopravnosti s drugima i drugačijima. Taj Kristov mir želim cijelom svijetu. Vidimo kako sebični interesi manipuliraju s malim ljudima u korist velikih interesa.
oni nisu uopće dobro, nisu uopće dobro, nego proizvode tolike nepravde, krvoprolića, izbjegličke kolone. Posebni dar Uskrsnog Krista jest oproštenje grijeha. Želim da svatko osobno doživi oslobođenje svih grijeha, te u mirnoj savjesti sijemo radost zajedničkog života, čuvajući dostojanstvo čovjeka. U tom duhu želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Neka uskrsne radosna vjera u vašim dušama, neka uskrsne sloga i mir među ljudima, neka zavlada ljubav koja zrači svjetlom uskrsnog jutra. Marija Majka neka vas prati u tom hodu, kroz svakdašnicu s Isusom i s našim bližnjima, s kojima smo suputnici na ovom svijetu. Sretan Uskrs želim ponoredu vama, katolici, za koje sam i postavljen biti pastirom. Vama pravoslavni, koji isti dan isto tajstvo slavite. Ali želim i sretnu Pasku jevrejskom, židovskom narodu koji ovih dana slavi Pasku. U želju da bude sretan Uskrs, sve vas srdačno pozdravljam i na sve zazivam obilje Božjih blagoslova. Paljen Isus i Marija.